Najprije hvala lijepa što ste se odazvali na ovaj naš poziv da iznesemo svoje stajalište vezano za Zakon o pomorskom dobru i morskim lukama. Naime, ponukani pozivom za sutrašnje odbore, kolegice Nemet odbora za turizam i mene u odboru za pomorstvo, promet i infrastrukturu, dužni smo iznijeti ne samo mišljenje, nego i stav IDS-a vezano na ovaj prijedlog zakona. Znate i sami da klub IDS-a se već godinama bori za zaštitu prostora. Više puta sam rekao da je prostor uz ljude najvažniji resurs Republike Hrvatske. A nažalost, u prijedlogu zakona o morskim lukama i o pomorskom dobru to neće biti. Previše smo dobili sa terena, od struke, od ljudi koji žive uz more, koji razumiju pomorsko dobro, pa dobili smo i dopis akademske zajednice HAZU-a, mišljenje i svi se slažu oko toga da ovaj prijedlog zakona nije dobar. Naime, ne samo sutra da ćemo glasati protiv njega, nego ćemo zatražiti od predsjednika Sabora, odnosno od odbora, pa preko predsjednika Sabora da povuče prijedlog zakona o pomorskom dobru, uskladi ga s Ustavom i ostalim aktima, da ne bude više, ne samo dvosmislenih, nego više smislenih članaka i stavaka u člancima i da ga stavi opet na javno savjetovanje, da se uključi šira zajednica, da da više vremena i više dana da se mogu očitovati na određene članke i nakon toga, kad se to sve usuglasi, da dođe u saborsku proceduru. Dakle, ponavljam, IDS ne samo da neće podržati zakon, nego traži da se isti povuče iz saborske procedure. Što zamirate aktualnom prijedlogu? Pa, zato jer je više smislen, imamo strah da će se ugroziti zapravo opće dobro. Ima tamo tumačenja gdje se povezuje prostor plaža ispred hotela, ispred kampova, gdje se može kroz koju godinu, ne kažem odmah, ali otvara se prostor da bi to moglo početi se koristiti na jedan način koji sigurno nije opće dobro. Zašto bi obitelji koji su godinama, desetljećima odlazili na neka mjesta, sad tamo imali neke probleme da budu na plaži na kojoj su bili godinama. To što piše da neće biti ograda ne znači da tamo neće biti neki zaštitari i ne dozvoliti ljudima da tamo dođu. Previše tu dvosmislenog tumačenja i smatramo da je ugrožen prostor općeg dobra. A ono što je preteža svega toga, mi niti ne znamo do kud je pojas općeg dobra, nikad nije izmjeren, nikad nije stavljen u katastar i u zemljišne knjige. Dakle, donosi se zakon o nečemu gdje točno i ne znamo do kud je granica pomorskog dobra.